Što to mirišeš u patiku? U svijetu odraslih puno je nesklada. Upravo u takvom neskladu rastu djeca, a njihovo ponašanje je produkt sredine u kojoj odrastaju. Sve češći slučajevi vršnjačkog nasilja govore da nismo društvo udobno za odrastanje djece, poručuju djeca. Mi smo nedavno svjedočili brojnim slučajevima kao crnogorska javnost nasilja. Nije sam siguran da institucije adekvatno reaguju na iste i ono se upravo ponavlja iz očiglednog razloga što institucije sistema možda i nisu odgovorne po pitanju pravovremenog i dovođenje do kraja procesa koji se tiču suzbijanja nasilja. Problem je što mladi nisu dovoljno pitani. Kada se desi nasilje, kada su mladi ljudi izloženi nasilju, to rješavaju ljudi koji nisu u našim godinama. Mislim da je to zapravo najveći problem kada govorimo o rešenju i zašto još uvijek nismo došli do njega. Djeca naučila u školi. Do rješenja je teško doći ako se uzme u obzir da svaka društvena karika ne pokazuje dovoljno odgovornosti u prevenciji problema. Mislim da najveći problem leži u neradu psihološko-pedagoške službe. Pojedine škole nemaju psihologe. Pedagozi ne rade svoj posao, nego umjesto da riješe problem, guraju probleme pod tepih. Također smatram da samo nepoznavanje nasilja od strane djece može da doprinese povećanom broju slučajeva nasilja. Mislim da je važno napomenuti da od broja prijavljenih slučajeva nasilja možemo samo zamisliti koliki je broj neprijavljenih slučajeva. Dešavalo se da djeca, iako se obrate nekome, školi, razrednom starješini, pedagogu, psihologu, upravi škole, da ne dobiju nikakav rezultat iz toga, zato što škola nekada zataška te njihove probleme kako bi zaštitila svoje ime i svoj ugled. Tada djeca izgube to povjerenje i jednostavno neće se sljedeći put požaliti. A zašto djeca gube povjerenje? Zašto ne mogu da prepoznaju različite oblike nasilja? Nemamo uzore koji bi nam pokazali kako da dođemo do nekog rješenja, kako da napredujemo kao mlade ličnosti, kako da dođemo do nečeg što je naš cilj u napredovanju i da je zapravo ključ tog rješenja problema da mladi ljudi rade na obrazovanju, da shvate da moraju da pronađu motivaciju u učenju, da ne učimo zbog ocjene na tromjesečju, polugodištu, zbog prosjeka itd. Mislim da modrica nije jedini prepoznatljivi znak nasilja, to imamo i razne psihološke pečate koji ostaju, koji mogu trajno utjecati na djecu. Također u našem društvu i u najzastupljeniji oblici nasilja su socijalno i verbalno, odnosno isključivanje iz vršnjačke grupe kao i izrugivanje djece. U vremenu koje karakteriše nestabilnost, u kojem imamo česte društvene promjene, izmijenjen vrijednosni sistem prvenstveno. Mladima je ponekad teško da se pronađu i da formiraju stabilnu i stamenu individu. Zato mladi poručuju da je neophodno raditi na profesionalizaciji institucija kao i prijaviti svaki vid nasilja. Veoma je važno da djeca prepoznaju nasilje, jer je nasilje u današnjoj dobi veoma normalizovano i jednostavno djeca to ne umiju da prepoznaju. Trebaju da znaju kome da se obrate i kada. Skinuo sam. Sad ćeš sam da skidaš. Što mi ne skidaš?